Ako mi je mrsko biti iznad ili ispod, jer želim biti baš ovdje gdje jesam. Ako sam siguran u to da ne postoji mjesto na kojem bi netko trebao biti, ako molim ljude da prestanu moliti za ono što je njihovo, ako želim razgovarati tamo gdje čujem naredbe, ako želim razgovarati tamo gdje ne čujem ništa. Ako znam da iza ćoška šuti me poslušnosti, vreba policijski pendrek, i ako mi je jasno da su ministarstva šupak, a ulice i trgovi upak sveta, ako otkrivam laž baš tamo gdje se priča o istini, ako očekujem da i drugi to čine i bolje od mene. Vjerujem da ljudi mogu postati bolji kad shvatim da nema bolje kod mi. Ako vjerujem da ljudi mogu postati bolji kad shvatim da su dobri. Ako vidim čovjeka tamo gdje stoje ljudi, ako tražim od tog čovjeka da vidim ljudi. Ako kažem da odgovornost može zamijeniti moć, a ljubav interes. Ako se usuđujem svakodnevno koristiti riječi kao što su odgovornost, moć, ljubav interes, ako smatram da treba uzdrmati život da bi se na njemu moglo čvrsto stajati, ako ne moglo čvrsto stajati tamo gdje drugi čvrsto ne stoje. Ako smatram da se prijateljstvo treba otkriti, a ne stvoriti, ako smatram da je prijateljstvo dovoljno za početak, nakon što omogućimo početak. Ako sam naučio gramatiku prijateljstva, pa mogu uzviknuti mi, a da ja ne umukne. Ako mogu uzviknuti ti, a da se ti odazoveš s osmijehom. Ako uspijevam dozvati njega i nju, i oni nam priđu. Ako mogu stati na stranu i ostati u središtu zbivanja. Ako otkrivam središte zbivanja, tamo gdje se nađem. Ako sam spreman braniti ovu izokrenutu logiku, sve do kraja moga nije. Ako tvrdim da je život samo jedan, da ga baš zato vrijedi žrtvovati. Ako danas sanjam, da bih sutra bio. Možda sam i ja romantični anarhist, kako je to za sebe rekao Fassbinder, zapalivši plamen u toj istoriji.